Kada sam analizirao pojedine dijelove koje sam recenzirao, prvo što mi se nametnulo je moja komunikacija sa mojom prošlošću kao kriminologa, a kriminologija je znanost koja izučava uzroke i fenomenologiju zločina. I tada sam se sjetio kako je 70. godina prošlog stoljeća bila velika revolucija pronalaženjem kromozoma i kromozomskih sadržaja sa Y kromozomom kao viškom ili X-om u pari od 23 kao mogući uzrok agresivnog i zločinačkog ponašanja. Tada sam bio time impresioniran, Patricia Jacobs je na tome radila u Sjedinjenim Američkim Državama, a onda su došli mlađi ljudi koji su unijeli novo svjetlo, ne usuđujem se reći revolucionarno, mi ta riječ uvijek ima neki prizvuk koji bi se mogao i zloupotrijebiti, a tako se to činilo i u posljednjim danima, ali svakako jedan iskorak u znanost koja je otvorila široka vrata spoznajama do kojih smo prije 2 ili 3 decenija mislili da su gotovo nemoguće. To je DNA. U forenzici, u kriminalistici, u kriminologiji, u kaznenom pravu, u antropologiji, u zapravo suštini i bitnosti ljudskog postoja. Jer zločin nije samo pojava koje se želimo riješiti, reducirati ili je svesti na optimalni minimum ili optimalnu nulu, kao što to želimo korupciju ili bilo što drugo. Neki će prepoznati svoje riječi da ih ne citiram. Zločin je prisutan u svim segmentima društva, u svim etapama društva i u cjelokupnoj društvenoj zajednici u njegove povijesti. I borba protiv zločina također je imanentna tom ljudskom društvu. I sada kad se događa da ugrađuje most između forenzične medicine i kaznenog pravosuđa, to je pravo mjesto na kojem onda možemo govoriti o sveobuhvatnosti medicinske, antropološke, religijske, ako hoćete, a onda i kriminalističke i kaznenopravne borbe protiv tog zla. Tu smatram da je ova knjiga dala značajan znanstveni doprinos upravo hrvatskoj znanosti. Upravo hrvatskoj znanosti kao dio europske znanosti. I to ne od danas, nego desetljećima i stoljećima. Ako mi dozvolite još samo 2 minute u okviru zadanog mi vremena i dopustivog, moram reći i ovo. Kad se recenzira knjiga i kad se ona predstavlja, onda je uvijek prvo pitanje od svih pitanja da li govorimo o sadržaju, kao što je uvaženi moj prethodnik Gamulin govorio, ili govorimo o autorima, ili o jednom i o drugom, ali bez autora nema sadržaja. Zato ja moram reći 2-3 reći o autorima. I to o dvojici autora, prije svega o dragom i prijatelju Draganu Primorcu, kao začetniku te zamisli i kao već vrsnom i svjetski poznatom stručnjaku u toj oblasti. I njegovom bratu, također Primorcu, koji je napisao upravo primjenu analize DNA u hrvatskom kaznenom pravosuđu. On u kaznenom pravnom sustavu vidi da se na kvalitetni način može utvrđivati odlučne činjenice i da to zasigurno znači revolucionarni napredak u otkrivanju počinitelja kaznenih djela. Ta dva Primorca, brata Primorca, jedan je nedavno i doktorirao kod mene, i drugi brat Primorac ili prvi brat Primorac koji je ideni začetnik te knjige, koji unapređuje našu znanost, koji se svom dušom u mandatu premijera Sanadera i sada u drugom mandatu dao u prilog znanosti i obrazovanja, pa i športa, ima vremena i snage da radi znanstveno i da napreduje i u znanstvenom pogledu. E, tomu treba čestitati. I tako, kada smo, s koje god strane se uzme, izgradnjom mostova, onda ovaj most između DNA i sudske
prakse i pravosuđa jedan uspješan projekt. Ja se nadam da će i ostali mostovi biti uspješni projekti. Hvala vam.